U Zagrebu je danas čak 3180 djece koja su ostvarila sve uvjete onemogućeno da pohađaju vrtiće jer za njih nema mjesta. Za odgovornu gradsku vlast to je neprihvatljiv podatak. A odgovorna gradska vlast u tom trenutku nema luksuz da iznese te podatke javnosti, nego mora aktivno djelovati da bi se svi oni koji imaju pravo na dječje vrtiće na vrijeme zbrinuli. Ukoliko im gradska vlast nije u mogućnosti to ponuditi putem mjesta u vrtiću, onda mora pronaći način da im da materijalnu kompenzaciju za to što neće biti u vrtiću. MOST je uputio konkretan prijedlog da se svakom roditelju čije dijete ima pravo na vrtić i podnijelo je zahtjev za vrtićem, a kome vrtićko mjesto neće biti dodijeljeno u ovoj godini, omogući subvencija od 200 eura, što je onaj isti iznos koji će grad pokrivati za sve one koji će dobiti mjesto u vrtiću, kako bi dobili bar minimalnu naknadu kojom će moći pokriti barem dio troškova za čuvanje tog djeteta ukoliko ti isti roditelji rade. Naime, mi smo trenutno u situaciji da na polovici mandata grad još uvijek nije proširio niti malo vrtićkih kapaciteta. Ono malo što je ostvareno, ostvareno je izvan grada i nedovoljno, a da bi moglo pokriti potrebe grada Zagreba. Ne može se reći da se ovog problema nije bilo svjesno, jer ova vlast dolazi na čelo Zagreba 2021. godine, a od 2019. godine pratimo rast potreba za dječjim vrtićima u većoj mjeri i isto tako ove godine išlo se s ukidanjem mjere roditelj-odgojitelj, zbog čega se znalo da će biti povećan pritisak na dječje vrtiće. Odgovor na taj pritisak ne mogu biti dopisi o kojima svi neslužbeno bruje, a koji su išli prema dječjim vrtićima da kako tako pošto poto osiguraju veći obuhvat djece u vrtićima. Jer ti su ravnatelji sada pod nevjerojatnim pritiskom koji se, kao što smo nedavno mogli vidjeti, lomi čak i na leđima djece s teškoćama u razvoju, da pošto poto prošire svoje već i onako sužene i nedovoljne kapacitete. Koji se to ravnatelj želi i može zamjeriti gradskoj vlasti? Pa sigurno da ne može niti jedan. I zbog toga oni trenutno primaju više djece nego što mogu, pretumbavaju svoje učionice da bi ostvarili nemoguću misiju gradske vlasti da se i ovaj broj koji je trenutno proglašen, a sigurno u praksi zapravo i veći, jer se i onako prima više djece nego što to kapaciteti mogu prihvatiti. Dakle, nije rješenje gradske vlasti da se šalju molbe i napuci ravnateljima vrtića da kako tako osiguraju dodatna mjesta. Rješenje je ta mjesta realizirati u praksi izgradnjom novih objekata i zapošljavanjem većeg broja odgojitelja. Ako to niste u stanju, onda je minimum koji moramo pružiti tim roditeljima. A podsjetit ću, oni koji su ostali bez mjesta nisu mahom roditelji odgojitelji zbog kriterija prednosti koje imaju prilikom upisa u vrtić s obzirom na njihov materijalni status, nego su često upravo roditelji koji imaju jedno dijete i to jasličke dobi, ovaj puta i vrtićke dobi, i koji nemaju takve materijalne uvjete da imaju prednost upisa u vrtiće. Svi roditelji koji djecu nisu upisali u vrtić, a taj teret mahom će pasti ovdje prvenstveno na žene, s obzirom da su one koje se češće brinu za dijete, morat će prestati raditi ukoliko ne nađu adekvatnu skrb za svoje dijete, a s obzirom da je ta cijena na tržištu danas tolika da je niti jedan roditelj svojom plaćom gotovo i ne može pokriti, te žene neće raditi, niti će prema trenutnom prijedlogu gradske vlasti dobiti ikakvu kompenzaciju da bi mogla osigurati egzistenciju svoje djece. Ovakvo stanje je nedopustivo. Mi se ovdje zalažemo i nudimo konkretnu mjeru minimalne materijalne naknade za sve one koji zbog pogrešno posloženih prioriteta ove vlasti neće dobiti
mjesto u gradskom vrtiću. A kad kažem pogrešno posloženih prioriteta, mislim na činjenicu da dok niste osigurali zamjenu, ne možete ići s ukidanjem mjera i ne možemo se vaditi na to da novaca nema, jer je i ova gradska vlast, koja se i hvali svojim suficitom, ostvarila znatne prihode na inflaciji s obzirom na poreze koji su najveći u gradu Zagrebu i te novce može iskoristiti i trebala iskoristiti ranije za izgradnju kapaciteta, a sada barem za materijalnu naknadu roditelja. Dakle, ponovit ću još jednom, ne može se i nedopustivo je da se vrši pritisak na ravnatelje da ostvare nemoguću misiju povećanja i onako premalih kapaciteta i da taj teret onda padne na postojeće odgojitelje koji onako ne mogu obavljati svoj posao i mahom bježe s toga posla, zato imamo toliki manjak u sustavu, nego nam trebaju vrtički kapaciteti, to mora biti prioritet odgovorne gradske vlasti i u konačnici, ako ih do sad nismo osigurali, dajmo barem, što je prijedlog Mosta, minimalnu naknadu koju smo zagarantirali svoj djeci koja ostvare pravo na upis u gradske vrtiće u iznosu od 200 eura. Ako to ne učinimo, posljedice će biti veliki broj socijalnih slučajeva, majke koje neće moći pristupiti tržištu rada, ali neće imati niti čime prehraniti svoju djecu.